savjetujemo da već u sobu u kući ili stanu rezervirate za dijete, jer ona njemu osim za spavanje služi i kao prostor za učenje i druženje. Soba koju ćemo vam danas pokazati najveća je soba u stanu od 180 kvadrata, a namijenjena je tinejdžeru. U 24 kvadrata lako smo uspjeli smjestiti sve tri funkcije koje bi trebala sadržavati. Sobu smo tako podijelili u tri cjeline: radnu, spavaću i dio za odmor i druženje. Kao što vidite, prevladava kontrast crne i bijele. Uz prozor smo smjestili radni prostor i takozvani mali dnevni boravak kako bi osigurali dovoljno prirodne svjetlosti pri učenju ili čitanju. Upravo u tom dijelu prevladava crna. Ona u ovom slučaju, zahvaljujući blizini prozora, neće djelovati pretamno niti će zatvoriti prostor. Za spavaći dio odabrali smo bijelu bazu da bi stvorili ugodan i opuštajući kutak, a cjelinu smo spojili kroz crne detalje. Zid koji je većim dijelom prazan ispunjen je tapetom urbanog i nenapadnog motiva koji povezuje boje i ublažava crno-bijelu kombinaciju. Pri odabiru boja i materijala vodila sam se dobi djeteta i naravno njegovim željama. Mladi klijent želio je da uklopimo plavu boju, ali da ona ne preuzme izgled. Isto tako poželio je sobu koja će funkcionirati i u prvim godinama fakulteta. Naravno, najvažniji komad namještaja svake sobe je krevet. Uzevši u obzir želje vlasnika, htjeli smo se odmaknuti od standardnih modela kreveta i razigrati spavaći dio, ali istodobno odabrati model koji izgledom neće prerasti. Odluka je pala na mladenački model koji je vrlo specifičan i zanimljiv. Zahvaljujući ovakvom odabiru, prostor je zapravo vrlo skladan i ugodan za boravak. Svaki dio nosi svoju priču koje povezuju pomno odabrani elementi.